Pozdrav, ja sam Nevi Spektru Pavl, u ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Honda Civic iz 2018. godine sa 105.000 km. Vozilo nam je u super opremi, odlično očuvan, ksenon svjetla, dnevna su LED, prednji stražni parkirni senzori, svjetlo za maglo, aluminijski naplaci su veličine 17 cola sa zimskim gumama, te uz vozilo dobijete i ljetni set, odnosno ljetne gume. Vozilo je sa par sitnih točkica na karoseriji, ali kontrolirano je od strane Neostara, te je u prvom laku, tako da mora imati neke točkice. Imamo i parkirnu kameru. Par sitnih točkica, vjerojatno od parkinga, ali generalno vrlo uredno stanje. Kako vani, tako i unutra. Straga imamo naslo za ruku. Prtljažni prostor, neočekivano velik. Čak ispod ima i još duplo dno. Zaista vrlo praktično, sjedala su naravno preklapajuća. Vozilo ima servisnu povijest, sve uredno, račune, digitalno, sve odrađivano redovno. A unutra imamo, znači, sva četiri elektropodizača prozora, preklapajući retrovizori koji su i grijani. Vozačevo sjedalo je podesio po visini. Lane assistant, pranje prednjih svjetala, automatska svjetla, kožni volan sa adaptivnim tempomatom, digitalni instrument ploča, naravno imamo i čitanje prometnih znakova i sve što dolazi u kompletu sa multifunkcionalnom kamerom. GPS navigacija, grijana sjedala, automatska dvozonska klima, dodatni pretinci, USB priključak, kožni detalji, vrlo očuvan i uredan auto. Također imamo i crni krov. Vozilo od strane Neostara također kontrolirano i dijagnostički uređajem, čime nisu utvrđeni nikakvi dijagnostički nedostaci. Ovo vozilo možete pogledati na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo trajanju od 12 mjeseci te ne plaćate prinos vlasništva. Također moguća je kupovina putem financiranja leasingom ili kreditom. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju. Hvala na gledanje, lijep pozdrav!